Dobar dan svima, pozdrav sa glavnog Zagrebačkog trga, ja sam Filip Vuković iz Računalo.com-a. Ovdje imamo video test Meizu M2. Meizu M2 omogućuje snimanje u Full HD-u što nam daje snimku visoke kvalitete. Isti problem koji smo imali pri fotografiranju, odnosno malo ne toliko izražene boje se javljaju i video snimci. Meizu je ovdje mogao slobodno malo ih jače istaknuti. Što se tiče dinamičkog raspona, mobitel spada ovdje u slabiju kategoriju, no što i dalje je opravdano s obzirom na njegov niži cjenovni rang. Ovdje bih istaknuo da zapravo i prolazi bolje od ostalih modela u ovoj klasi. Optičke stabilizacije nema ni naprednijih funkcija kao što je zoomiranje s obzirom na fokus, ali još uvijek je dnevna snimka sasvim zadovoljavajuća. Evo, hvala, ostajte uz Računalo.com.